Gradski radio, Studio Zagreb, Kronika dana. Urednik je Martin Vuković. Dobro večer, poštovani slušatelji. U Vukovaru srpska vojska sada već ubija i malu djecu. Na Vukovarsko-Vinkovačkom ratištu danas su vođene jedne od najžešćih borbi u dosadašnjem ratu. Nije bilo mirno ni na drugim bojištima u Hrvatskoj, pa tako ni u Dubrovniku, prema kojem je iz Splita krenuo konvoj brodova u kojem se nalaze prognani Dubrovčani, hrvatski političari, predstavnici međunarodne javnosti. A ministri obrane i vanjskih poslova Zapadnoevropske unije ocijenili su danas u Bonu kako nisu ispunjeni uvjeti za intervenciju u Jugoslaviji. Inače, u Hrvatskoj danas boravi višestranačka skupina britanskih parlamentaraca, a odjeci rata sve se više osjećaju i u drugim republikama nekadašnje Jugoslavije. Kroniku dana počinjemo izvješćem o jednom od najkrvavijih vukovarskih dana. Javnost svijeta, privatno i službeno, mora biti šokirana novim žrtvama u Vukovaru i mora hitno naći odgovor da se onemogući ubijanje djece. Za Kroniku dana, nažalost, krvaviju no ikada, javlja Siniša Glavašević. Danas oko 16 sati od neprijateljskih granata poginuo je jedan 12-godišnji i jedan 13-godišnji dječak, a još 7 ih je vrlo teško ranjenih. Ali ni to nije sve. Ukupno 30 ranjenih sa teškim tjelesnim ozljedama zadobijenim od dijelova eksplozivnih tijela morat će se još dugo liječiti. Ovakvi zločini ne mogu ostati bez odjeka i hitnih, konkretnih mjera Europe i svijeta. Svima koji čuju i koji mogu, a nisu za ovaj grad učinili dovoljno, još jedan apel je ovo da se uputi njihovoj savjesti. Inače, radosna vijest je da je nakon 15 dana rođena jedna beba, curica. Nažalost, Vukovar je danas imao i drugih neprijatnosti. Opet su zrakoplovi bombardirali grad i njegova okolna naselja. U tri naleta po dva zrakoplova tipa MiG-21 učinili su veliku materijalnu štetu izbacujući bombe težine i po nekoliko stotina kilograma. Njihov dolazak primijećen je oko podneva kada su u niskom letu prolazili Dunavskim koridorom. Ruševine i prašinu dopunio je i jedan helikopter Gazela, gađajući katoličku crkvu, građenu s početka 18. stoljeća. Ali nema u Vukovaru više što da se ruši, jer su te iste srpske vojvode i generali nedavno srušili i pravoslavnu crkvu, pa se svatko može pitati kojem se to Bogu oni mole. Vrijeme za artiljerijske i tenkovske napade je na izmaku, a toga su svjesne i beogradska gospoda, pa su uradili još jedino što su mogli. Vukovar je u ovom ratu platio preveliku cijenu iskustvu i zrakoplovi se mogu smatrati tek propalim pokušajem da se izazove panika i strah. Neprijateljske snage su na kraju, goriva za oklopnjače nema, a kada ga i bude, branitelji ih uglavnom unište. Zračnim napadom koji je danas počeo točno u podne i trajao oko pola sata, još jednom se izbrisao potpis gospodina Rašete sa posljednjeg dogovora. U zapovjedništvu hrvatskih oružanih snaga procjenjuje se da je moguć još poneki jači napad, ali poslije toga moćna Jugoslavenska narodna armija neće više imati što iznijeti iz Vukovara. Veoma bi koristilo kada bi se otvorile fronte kod Vinkovaca, Osijeka, Đakova i Županje, čime bi koncentracija armijske sile kod Vukovara oslabila. Međutim, Vukovar neće čekati. Jutros je fronta otvorena još oko 8 sati s prvim granatama i minama i sat u sat taj se pritisak pojačavao, ali i otpor obrane. Naravno, granate su upućivane iz Negoslavaca, minobacači su se oglašavali iz naselja Petrova Gora, a višecijevni raketni bacači iz Bačke. No najžešće je bilo u Bogdanovcima koje je jutros oko 9 sati napao okupator iz Marinaca, Petrovaca i Bršatina. Bogdanovci su napadnuti pešadijom, artiljerijom i tenkovima. Sukob je trajao sve do 15 sati i 30 minuta i završio pobjedom vukovarske i bogdanovačke obrane. Vojna avijacija ostala je danas bez jednog aviona srušenog na Mitnici, a oklopne jedinice bez 4 tenka tipa T-55 na bogdanovačkom ratištu. Još jedan teško oštećen tenk istog tipa ostao je na Vučedolu. Na liniji fronte Nuštar-Marinci-Bogdanovci vode se žestoke borbe kako bi se uspostavila komunikacija Vinkovci-Vukovar. Za Kroniku dana Hrvatskog radija iz Vinkovaca Josip Merki i Josip Kašaj. Dok ovo javljamo, gradom odjekuju mitraljeski rafali, ako ostane samo na tome, Vinkovčani će nakon više dana imati mirnu noć. Jutro je započelo napadom iz Mirkovaca prvo topovima i minobacačima, a potom i višecjevnim raketnim bacačima. Gađani su bolnice i centar grada, a potom su odjeknule snažne detonacije smjera Cerića, Nuštra, Marinaca i Bogdanovaca, fronte na koje se vode najžešće borbe za uspostavljanje komunikacije prema Vukovaru.
Grad su nadlijetali vojni zrakoplovi, a posle podnevni napad otpočeo je posle 13 sati i grad je bombardiran iz višecjevnih bacača. Hrvatske obrambene snage uzvratile su napad i nanijele velike gubitke neprijatelju. Uništeno je više artiljerijskih oruđa, oklopno vozilo te dva tenka. I danas su razarani gospodarski i stambeni objekti. Ranjeno je 15 osoba, a dvije su izgubile život. Sve žešći okršaj posljednjih dana ukazuju da se rat na Vinkovačko-Vukovarskom ratištu nastavlja nesmanjenom žestinom.